dosta muke je bilo sa ovim ispucavanjem Kalinića i na jednoj i na drugoj strani, pa onda na kraju je te neke dživu lopta pobjegla van. Da, out je za Hajduk. A da, sada čini se da je trenutak na sredini prvog poluvremena kada će malo zaustaviti igru sjevernoirski sudac Hunter, nešto što se viđa posljednjih sezona u ovakvim slučajevima ekstremnih vrućina. Kada sudac tu negdje, kažem, oko sredine poluvremena primijeti da je jedna prilika da se može malo zaustaviti, dati mogućnost igračima da predahnu, prije svega da se malo osvježe sa tekućinom i onda poslije toga se dvoboj nastavi i da se može čim lakše igrati, jasno da se te posljedice vrućine ne osjećaju na taj najgori mogući način. Mali problem je za Stojana Dinovskog, ali mislim da to nije ništa ozbiljno. Evo ga, minuta dvije najviše. Opet da se ne gubi previše na tempu. Teško da se igrači po ovakvoj vrućini mogu ohladiti. Maglica. Maglica još jednom se gura. Mujan naprijed. Međutim, tamo pred golom nije baš previše igrača išlo u samu završnicu. Procijenjeno da Petrov nije namjerno vratio svojim vratarima. Anović griješi, pa i Anđelković. Primetili smo kod Turnova ovaj prelazak Ilijeva na desnu stranu obrane, umjesto da je tamo lijevo, kako je zabilježeno na početku kod Hajduka. Isto tako Caktaš nije u onoj trojci u sredini terena, već je na, recimo tako, poziciji desnog kriva, dok trojku u sredini čine Anđelković, pa onda desno Sušić i lijevo Pašalić najčešće. Dakle, tu jasno ima dosta promjena mjesta. Evo Caktaša još jednom pokušaju da ugrozi Dimovskog. Na kraju čini se da će to biti novi igrač iz Splita za Hajdu. Dimovski isto tako po dojmu iz prve utakmice i nekim informacijama koje Hajduk dobio iz tih dvoboja sa Sudovom se ne snalazi možda najbolje i nije najefikasniji na ovim visokim loptama. Najčešće ne izlazi na njih, drži se crte. Evo sada sjajne pozicije, Pašalić. 25. minuta, pobjegao je Mario Pašalić svojem čuvaru. Baš onako neometan, imao je priliku sada pogoditi za vodstvo Hajduka. Sjećate se, imao je onu jednu odbijenu loptu koja mu je dolazila na volej, pa nije pogodio na pravi način. Sada glavom također sigurno da je mogao igrati bolje od ovoga. Vidi sada primijetiti da je Ilijev ispucao ovu loptu, a ne vratar Dimovski koji se tužio tijekom onog kratkog prekida na bol u svojoj desnoj nozi. Čerković, tamo Nikanović. Mala ispreka, ako neke stvari se možda ne primijete najbolje ili najbrže, ovaj dvoboj radimo iz našeg zagrebačkog studija. Tako, eto jedna mala objektivna poteškoća, ali znači ćemo se već nekako jasno.
Maglica za Mujana, još jednom Mujan pokazuje tu svoju sjajnu brzinu, možda je tu bio i prekršaj, ali nastavlja se napad Hajduka, Sušić. Mikanović, vrlo lijep prolazak, ali još jednom blokira odbrana Turnova, Vasile. Tako da nećemo doznati jer je ovo bio udarac ili pokušaj ubacivanja Mikanovića. Sušić. Maglica, vrlo lijepo, i tamo je gore zastavica drugog pomoćnog sudca, Caktaš uhvaćen u zaleđu. Ali ovo je ta igra koju Tudor traži od svojih središnjih napadača, špic igrača, kako god hoćete, bez obzira da li je u igri kiša, u ovom slučaju Maglica, stali ti povraci prema lopti, da služe kao svojevrsna, što bi u Dalmaciji rekli, šponda, da odigraju ulogu vaterpolskim rječnikom pomalo i Sidruna. U sada Galinić je pogodio makedonskog igrača, mislim Baldovalijeva. Nezgodno, mogla se ta lopta odbiti u drugom smjeru. Caktaš, Maglica, Pašalić, Mujan je ispraznio cijelu stranu za Jozinovića, Jozinović za Mujana, Mujan, lopta u sredinu, ali još jednom Petrov tamo na pravom mjestu za Turnovo. Nije išao na udarac Tonči Mujan, nesebično vraćanje u sredinu. Još jednom vrlo lijepo odigrana akcija od strane Hajduka. Evo sada Sušića, Caktaš. Sušić, odličan udarac, traži prostor. Očekivao je to Istojilov, blokirao bez problema. I sada Baldovalijev za Blaževskog. Alinić umi trećeg stopera. Nekoliko ovakvih intervencija imao i prvenstveno dvoboj protiv Rijeke. Još jednom taj nezgodni Blaževski pokazuje kako se sjajno snalazi u ovim situacijama, kada stalno negdje na rubu zaleđa. Svira prekršaj Maloče baš na Dejanu Blaževskom. Za Blaževskog igranje u Skopu je doslovno igranje kod kuće, on je tu rođen, svoju karijeru počeo u redovima Penistera, pa onda 4 sezone u Grčkoj i u ljeto 2012. vratio se u Makedoniju, sada u redove Turnova. Ima i dva nastupa za makedonsku reprezentaciju, postigao jedan pogodak u prosincu u prijateljskom vodaju s Poljskom. Blaževski, bez opasnosti za Kalinića. Da, drugačija igra Turnova, definitivno, nego na prvoj utakmici. Idu gore skroz visoko, kada Hajduk počinje svoje napade preko svojih obrambenih igrača, ali isto tako, ako Hajduk probije tu prvu liniju, onda brzo zauzima ovaj svoj dosta gusti obrambeni blok. Sušić. Sva četiri pogotka protiv Sudove je Dimovski primio iz ovakvih situacija, udarci sa preko 20 metara. Vamo je zabio jedan Hrvat, Sinan, Petar Bašić, igrač Hajduka u omladinskim danima. Baldovalijev izbori ovaj prekršaj. Baldovalijev.
Arelovski, Pašalić lijepo uzima loptu. Caktaš. Anđelković. Jozinović. Ujan Jozinović, Jozinović, Jozinović i dalje Sušić. I ponovno blokira makedonska obrana. A je li ovo sada vrijeme kada će Hunter podijeliti prvi žuti karton? Čini se da da. Za mladog Mikanovića, minuta 32. Teka za onu prethodnu situaciju pred kaznenim prostorom Turnova. Jozinović je imao mjesta za udarac desnom, ali on je izraziti ljevak. Ovdje, ako nismo najbolje vidjeli tu situaciju, Mihanović očito dosta žestoko prekinuo mogućnost protunapada Makedonaca. Kada treba pritiskati Dimovskog, već kada ga muči tako ta njegova desnica. Sada igra u lijevom nogom. Čak trojica su išla prema Petrovu, pa je ostalo nešto nevranjeno prostora u sredini terena. Teneko Đijev je dosta mjesta osvojio, ali onda i jako loše odigrao za Ilijeva. Sušića za Mujana, dvojica igrača su u sredini, Mujan i ponovno na pravom mjestu je Dejan Mitra. Sada novi pokušaj bijega. Puta je to bio Baldovanije, ne Blaževski, ali ponovno neugodno. U toj prošloj sezoni makedonskog prvenstva Blaževski 18 pogodaka, a uz 15 onih izravnih asistencija Baldovanije je 16 puta zabio. On ima strahovito puno međunarodnog iskustva i on, kao i Blaževski, u ljeto 2012. su došli u Turnovo, ključan zaista dvojac za te njihove uspjehe. Prije toga Baldovanije igrao u Saudijskoj Arabiji, Cipru, Izraelu, Bugarskoj, Latviji, Azerbajdžanu, Sloveniji. Počeo u makedonskom klubu Belasica. Koga je ovako ljut Tudor? Čini se da je to kritika bila prema Maglici, ovo što smo čuli, uđi u sredinu. Ovo je sada kombinatorika Hajdukovih veznih igrača, trojac Anđelković, Caktaš i Pašalić, što može ovdje Jozinović na Mujan i Ilijev radi prekršaj na Mujanu. U prvoj utakmici najčešće se borio i vrlo dobar posao odrađivao na Kuasiju Tome Ilijev, ali za sada ovdje danas čini se da ima još teži izazov, još težu zadaću, jer gotovo svaki duel protiv njega je dobio Mujan i ga je ovako Ilijev morao s prekršajem zaustavljati. Još jedna mogućnost iz prekida za Hajduk. Ono će Caktaš ubaciti. Izravan udarac, ali pričekamo još malo.
ima malo i obračuna na tribinama, ali onog pravog, navijačkog, verbalnog. Caktaš, ipak je išao na udarac. Daleko, daleko to od pravog udarca. Vrlo dobro utakmicu odigrao Caktaš protiv Rijeke, čak i u onom trenutku kada se ozlijedio Anđelković. U 49. minuti zamijenio Bradarić, ali zapravo Caktaš je zauzeo njegovu vrlo, vrlo odgovornu poziciju ispred stopera. I zaista je to nije odigrao na pravi način. Sada Maglicu i prolaza. Pašalić. Odmah je sam Pašalić znao da je pogriješio. Vidio najvećim dijelom ove posljedne akcije. Maglica. Maglica prolazi pokraj dvojice. Maglica i dalje. Maglica sada za Pašalića. Pašalić Dimovski brani. Caktaš sada pokušava još jednom. To čini se skinuo vratar makedonskog kluba. Dvije sada vrlo lijepe prilike. Ovo je lukavo, lukavo Pašalić tamo. Pokušao provući u dalji kut, iznenaditi Dimovskog, ali pokazuje eto kako je spretan u ovim situacijama vratar Turnova. Skinuo je da i jedan i drugi udarac, jer ovo je sada peti korner za Hajduk. Josimović ubacivanje, ponovno problemi, još jednom Dimovski. Još jednom Dimovski skida čisti zicer, ali bit će ponovno korner za Hajduk, to je čini se Maglica sada pucao. Prava jedna mala opsada gola Turnova u posljednje dvije minute. Može li se tako nastaviti dalje? Jozinović još jednom. Sada to ne prolazi po kraju prve prepreke, po kraju Dejana Mitreva. Maglica, Maglica, Maglica i sada blokira brojem 4 Petrov. Sada je mali obračun između Petrova i Maglice. Maglica tvrdi da je primio nekakav udarac na kojemski stopar. Jasno ima sasvim različito mišljenje. Ali Hajduk sve bolji, sve konkretniji, sve opasniji, to je jasno primjetno. To je recimo tako drugo najbolje mini razdoblje Hajduka na ovoj utakmici, jer tamo negdje između 20. i 25. minute također se igralo jako dobro. Dobar je bio pritisak prema golu, prema kaznenom prostoru Turnova. Mujan, onoga ga čeka jasno Ilijev, Mujan. Pravog prvog driblinga, Jozinović je ovo spasio. Jozinović ne dozvoljava da to očisti obrana Turnova. Ide sada Jozinović pokraj lijeva i onda Petro blokira Mujan. Pašalić, Maglica,
Maglica za Caktaša i onda tamo odnosi Varelovski. Pa griješi Mikanović. Vitrev i na kraju zakolja lopta. Da, i učinilo mi se tamo prilikom onog Jozinovićevog centaršuta da je jedan makedonski igrač ostao ležati na travnjaku. Čuo se jedan dosta bolan uzvik, to je izgleda bio Ilijev. Ali igra je nastavljena dalje. Dalje to izgleda bolno za Ilijeva. Sada smo ih samo čuli u tonu, a sada likom i djelom tih Hajdukovih navijača koji su se probili do Skopja i do stadiona Filipa II. No, dosta zanimljivo nogometno zdanje, nedavno obnovljen, obnova završena 2011. Evo sada već u vrlo ranoj fazi prve promjene kod Makedonaca. A ne može očito Ilijev nastaviti, pa ulazi s brojem 18 Ilijo Mitrov. Na sami kraj prvog dijela. Ne, to je na kraju s brojem 8 Tenekeđije. Sad je li to zbog nekog problema koje je osjetio Aleksandar Tenekeđijev ili njegova igra tako loša da u ovoj fazi utakmice vadi van trener Ali Gineš. To realnije da je ova prva opcija. Da je bila ona prva promjena Mitrov umjesto Ilijeva, to je dovela do novih prekombacija u postavu Turnova, ovako to je vezni igrač za veznog igrača, iako Tenekeđijev više igra ovdje na desnoj strani, dok Mitrov pravi onaj zadnji vezni sa dosta tih obrambenih zadaća. Mitrov je igrao u prvoj utakmici, spada u red ovih iskusnih igrača, jer i njemu je kao i Baldo Valijevu i vrataru Dinovskom 30 godina. Pašalić igra u ruku. Službenom satu je se posljednje sekunde prvog dijela, jer će nešto malo vremena nadoknaditi sudac Hunter. Jozinović. Mujan. Jozinović, ponovno brza akcija Mujana Jozinovića. Jozinović u sredinu i ništa. Još se to... E, na kraju je već svirano da je lopta
otišla van granica igrališta prema ovome što pokazuje sudac Hunter, da. Iako ovdje su Makedonci tražili igranje rukom Caktaša, ali Hunter kaže da se problem po njemu pojavio kako u ovom trenutku kada je Zinović van terena igrao s loptom. Ali još jednom ova lijeva strana Hajdukovog napada sije paniku u makedonskoj obrani. Zaista vrlo dobro poluvrijeme su odigrali Jozinović i Mujan. Pašalić, jaki klizeći start Mavrova.